Gospodine Štrlić, laboristi su se priključili zapravo prosvjedima povodom 1. svibnja međunarodnog praznika rada. Zašto su laboristi uz sindikate i najavljeni prosvjed? Na početku, dobar dan i želim iskoristiti ovu prigodu u ime svojih hrvatskih laborista, svim radnicima Splita i Dalmacije čestitati praznik rada. Isto tako čestitam i Svetog Josipa. Zašto smo se priključili? Pa mislim da ne samo laburisti, nego laburisti prije svega kao najosjetljivija socijalna stranka mora biti uz radnike, a ne samo uz radnike, nego i uz ovu veliku masu ljudi koja je ostala bez posla. Ali isto tako mislim da je svima nama mjesto, bez obzira jesmo li u laburistima ili u bilo kojoj drugoj stranci ili nestranački, da podržimo ugrožene, a radnike u Hrvatskoj jako ugrožene. Hrvatski laboristi zatražili su značajno smanjenje plaća državnih dužnosnika i političara na državnim funkcijama, prvenstveno pritom misleći na primanja zastupnika u Hrvatskom saboru. Zašto se i kakav se zapravo politički princip kad su u pitanju primanja zastupnika i drugih političara dužnosnika zalažu laboristi? Pa ja mislim da biti hrvatskim dužnosnikom prije svega predstavlja čast. Nažalost, u Hrvatskoj se to promijenilo i pretvorilo u korist. I zato ovaj prijedlog je dobar, ja bi bio još rigorozniji, ja bi to vratio na ona neka stara vremena kad se za rad u Saboru dobijala dnevnica i putni troškovi. Moramo shvatiti u kojoj smo situaciji, moramo svi dati maksimalno od sebe da se izađe iz ove situacije. Nije u redu, to misle hrvatski laburisti, da neko prima plaću po 40.000 kuna, govorim u bruto, dok na drugoj strani imamo 400.000 nezaposlenih. To nije pristojno. Ne samo to. Ja imam i neke druge prijedloge, ali o tome ćemo kasnije. Uskoro starta službena izborna kampanja za lokalne izbore. S kakvim se zapravo glavnim porukama hrvatski laboristi Split predstavljaju splitskoj i splitsko-dalmatinskoj javnosti? Slušamo svaki dan kriza, nema investicija, nema kapitala, otpuštanja, situacija je, činjenica je loša. Niko ne zna kako je zapravo stanje u gradskoj upravi jer nam to nije predočeno javnosti i teško je davati bilo kakve prosudbe. Ali očito nameće se problem skupog kapitala. Investicija nema jer je u Hrvatskoj taj bankarski teror. Dovedeni smo u dužničko ropstvo i rukovođeni time hrvatski laburisti i naš odbor za gospodarstvo došli smo na ideju da je rješenje osnovati gradsku banku. Split ima 30 banaka, ali sve su one u vlasništvu stranaca. I nije normalno da dižete kredite po 7 ili 9 ili čak 12%. Kad imamo jednu masu novca koji samo vrte gradske ustanove, gradska poduzeća koje bi kroz vlastitu banku stvarale profit koji bi se reinvestirao u grad, odnosno u socijalu, u kulturu. Smatrate li da bi to realno moglo biti realizirano i moguće? Smatram da bi bilo moguće. To je budućnost. Siguran sam da će se to i dogoditi. Ne samo to, nego i osiguravateljna kuća. Dakle, to su institucije koje proizvode novac koga mi nemamo. A bez novca nema ni investiranja, nema poduzetništva, nema ništa. Dalje je problem ovih poreza koji su surovi. Oni tjeraju poduzetnika. Dakle, ja kao laburist se zalažem za poduzetništvo, zalažem se za otvaranje novih radnih mjesta i na sve moguće načine zaustaviti ovaj odljev mladih školovanih kadrova koji odlaze. Mi imamo 23.000 studenata na Splitskom sveučilištu. Pitali se i kod će oni sutra raditi. Ne idu više ni na biro, nego odmah internet i traže vezu za otići iz ove zemlje. Zalažete se i za moguće osnivanje gradskog osiguravajućeg društva. Kako bi to društvo funkcioniralo i zašto bi bilo važno da grad ima takvo trgovačko društvo, odnosno vlastitu osiguravajuću kuću? Ja se zalažem za uopće promjenu poslovanja grada. Grad nije samo servis. Ja znam da grad mora servisirati gradske službe,
ali isto tako grad mora se reorganizirati i stvoriti, pronaći način zarađivanja novca, ne samo ubiranjem od prireza i poreza. Kad već govorim o tome, svakako treba spomenuti da se Hrvatski laburisti zalažu za fiskalnu decentralizaciju. To moram objasniti. Jako je bitno da znamo da od 100 kuna ubranih porezom u ovome gradu, grad ostane 3,7. Mi se zalažemo za to da se uvedu standardi neki iz Evropske unije na koju se svi toliko pozivamo. Tamo je taj odnos lokalnoj zajednici ostaje 25%. A sad nam ostaje 96%. Dakle, da četvrtina ubranog poreza ipak ostane u gradu Splitu. Kako kao predsjednik Hrvatskih laburista stranke Rada za Split komentirate rekordan broj nezaposlenih u Hrvatskoj, te više od 375.000, te neslavni rekord u Splitu s preko 20.000 nezaposlenih, te zapravo Splitsko-dalmatinska županija koja broji najviše nezaposlenih građana među županijama. Vidim da tijekom cijelog našeg razgovora zapravo spominjete te nezaposlene. Mislite li da imate pravo rješenje da bi se taj broj smanjio? I koliko vam je zapravo ta cijela situacija, da se tako izrazim, tužna? Ja mislim da mi previše koristimo recesiju i krizu kao alibi za nesposobnost naših kadrova koji rukovode. Tu mislim od vrha vlade pa do zadnjeg direktora u komunalnom poduzeću. Loše kadroviranje je dobrim dijelom razlog tome. Eto, to je mišljenje i moje i laburista. Ne slažem se s tezom da je država loš gospodar. Loši su zakoni koji ne kontroliraju. Dakle, treba mijenjati zakone, uvest osobnu odgovornost, uvest garantiranje. Dakle, osobnom imovinom za uspješno poslovanje tvrtke. I onog časa kad poslovanje nije u redu, direktor mora ići. To je sva logika. Zapravo smatram... I onda neće biti toliki broj nezaposlenih i onda neće biti trošenja javnih sredstava kao da su ničije. Nego moramo javno doživljavati kao privatno. A ne javno stavljati u službu privatnu. Obratno. Biti dužnosnik, ponavljam, je čast.